Dobro, sve ja srdačno pozdravljam. Kao što sam i najavio, tema je skretanje pažnje sa smeća na plaže. Ono što je danas evidentno, a to je da lijeva, kako sebe nazivaju progresivna, zapravo regresivna oporba, koristi jednu temu koja je skroz benigna i gdje problema nema, gdje imamo jedan dobar prijedlog zakona, da bi se skrenuo fokus sa ključne teme, trenutno ključne teme u našoj državi. A to je tema odvoženje smeća sa gradskih ulica grada Zagreba. Siguran sam da svi oni koji su danas prošetali gradom Zagrebom, otišli na posao, u školu, bilo gdje, popiti kavu, da su vidjeli hrpe smeća koje, evo kako stvari stoje, bit će sve veće i veće. A gradonačelnik Tomašević, evo kolegica Kekin i Benčić u Hrvatskom saboru, pa SDP-ovci koji drže ljestve u gradskoj skupštini, to ne primjećuju. Oni govore o nekoj fiktivnoj prijetnji uzurpacije plaža koje nema. Odgovor tvrdim da nema i tvrdim da nisu pročitali zakone ili jednostavno lažu. Dakle, Zagreb je danas napolj, u onom najgorem smislu te riječi. Ne zbog toga što se u Zagrebu može pojesti dobra pizza, nego zbog toga što je Zagreb danas zatrpan smećem kao napolj u najgore vrijeme. Ona glavna agenda gradonačelnika Tomaševića bila je upravo smeće, a izgleda će ga smeće nokautirati u njegovoj političkoj karijeri. Dakle, jedino što je gradonačelnik Tomašević do sada napravio je da je uveo nekakve vrećice za smeće koje masno naplaćuje građanima grada Zagreba. Evo, ja ovdje imam cijeli paketić tih vreća i danas ću dati svojim kolegicama i kolegama iz SDP-a i Možemo koji danas sjajno upravljaju gradom Zagrebu, nek ih stave na glavu i nek se srame onoga što grade građanima grada Zagreba. Kratko i jasno.